što imam ja, ne znam gdje je moja draga, noćas spala pjevanimo Kao i prethodnih godina, tako i ove, 1. ožujka u Malom Lošinju održana je balinjerada. Maškarana revija vozila na balinjerama, kugličnim ležajevima, za čiju izradu su bili potrebni tjedni rada. Ove godine glavno mjesto su zauzeli Rusi i babuške, ali bilo je tu i domaćih aktualnih tema, kao na primjer Nadan Vidošević, gosti Remetinca, predsjednici država, Tito, Brežnjev, Staljin, Putin i Gorbačov. Nogometno igralište, zatvor otvorenog tipa, olovka Toz, komunalno društvo i eko-kontejneri, razne karoce, barke i pirati iz Kariba. Što su rekli neki od učesnika? Evo, mi smo došli direktno iz Moskve, okupirat ćemo otok, sve je naše. Praskuje mi prihajali na Lošinj. Gorbačov, Ljenin i ja. I Brežnjev. Tamo negdje naš tovariš. Staljin. Evo ga i Putin, Putin. Direkt Sočija. Staljin, dođi vamo. Mi došli. On je došao iz Sočaja. Mi došli na kredit i Lošinj, na kredit. Od ruski kredit, ukrajinski kredit, sve mi to došli popraviti. Evo nas opet na 6. balinjeradi kao i prošle godine na 5. Sve je prošlo super, ove godine smo svi rado skalimo što se nadam se i vidi. Javljamo se živo iz Luke, Mali Lošinj, evo stigli smo u Luku i dočekao nas je cijeli grad i jedan veliki pljesak za cijeli grad. Najljepša karoca jer sam skoro samo u ženskom društvu, da mi nije strojara. Sada, već tradicionalna balinjerada, uspjela je nasmijati i razveseliti velik broj Lošinjana koji su je došli podržati.